Hvala Allahu, gospodaru svjetova, i neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga braćo, želim vam skrenuti pažnju na obavezu poštivanja mjera koje je krizni štab kantona Sarajevo donio prije par dana, a prema kojima na otvorenom prostoru može biti prisutno do 60 osoba, a u zatvorenom prostoru do 30 osoba. Navedene mjere, između ostalog, odnose se i na dženaze i druge vjerske skupove i programe i obavezuju nas na poštivanje propisane fizičke distance. Stoga vas molim da se pridržavamo propisanih mjera zbog dobrobiti svih nas. Želim da vas informišem da Medžlis Islamske zajednice Sarajevo danas počinje sa realizacijom manifestacije Selam ja Resulallah. Ponuđeni različiti sadržaj zbog pandemije neće biti otvorenog tipa i bit će kontrolisani po brojnosti. Sve sadržaje moćete pratiti putem internet platformi Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo. Zahvaljujem vam se na razumijevanju. Draga braćo, današnja hutba je skraćena verzija hutbe Hafiza Mehmed Efendije Kudića, bihačkog muftije, a povodom obilježavanja rođenja posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. U hutbi stoji: nastupio je mjesec Rebijul Evval. U proljeće 571. godine u gradu Mekki rođen je posljednji Allahov poslanik Muhammed a.s. u godini koja je poznata kao Amul Fil, godina slona. Da će to biti posebna godina, nagovijestio je i pokušaj rušenja Kjabe od strane Ebrehe i njegove vojske, koji je pozvao prvake Kurejšija i saopćio im da želi srušiti Kjabu. Kur'an i Kerim je to zabilježio riječima: elem tera kejfe fe'ale rabbuke bi ashabil fil. Zar nisi čuo šta je sa vlasnicima slona gospodar tvoj uradio? Njih je Allah dželešanuhu omeo u njihovoj nakani, ponizio i uništio. Allah dželešanuhu je zaštitio svoj drevni hram, Bejtullah, i učinio ga još slavnijim i časnijim slanjem posljednjeg Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Allah dželešanuhu je u toj godini sačuvao Bejtullah i učinio da se rodi dijete koje će biti posljednji Allahov poslanik, koji će čuvati vjeru u jednog Boga, koji će Bejtullah očistiti od kumira i učiniti mjestom gdje se obožava jedan jedini gospodar svjetova, Allah dželešanuhu. Draga braćo, naš poslanik Muhammed a.s. došao je kao milost svjetovima i radost ljudima. On je najljepše čudi. On je El Emin, najpovjerljiviji i najiskreniji. On je pečat vjerovjesništva. Poslan je za sva vremena i sve prostore. O njegovim vrlinama, njegovom životu i važnosti za ummet napisana su mnogobrojna djela. Nema sumnje da je cjelokupni život Allahov poslanika najbolji uzor za sve one koji koračaju putevima iskrenih Allahovih robova. Poslanik je čovjek poput nas. Osjećao je, volio i tugovao. Imao je sve karakteristike čovjeka. Ali je bio Sejidul Bešer, prvak među svim ljudima i predvodnik odabranih Allahovih poslanika. Najbolje ga je opisao Allah dželešanuhu, koji se svim poslanicima obraća njihovim imenima.
a samo se Muhammedu alejselamu obraća: ja ejuher rasul, o poslaniče, ja ejuher nebij, o vjerovjesniče. Za njega je Allah Đelešanu u Kur'ani Kerimu rekao: wa inneke la ala hulukin azim, ti si Muhammede zaista najljepše čudi. Njegova čud, njegov odgoj, njegov huluk je najveličanstveniji i najpotpuniji, a pripadnici njegovog ummeta trude se i slijede ga u njegovom ponašanju. Allahu poslanik Muhammed a.s. je tokom poslanstva objasnio i upotpunio originalnu vjeru jednog Boga. On je prenosilac Allahove riječi koja će biti sačuvana do sudnjeg dana. On je najljepši uzor svim generacijama koje su slijedeći ga postali jedan ummet koji poziva dobru, a odvraća od zla. Draga braćo, mi se danas podsjećamo na rođenje Allahu poslanika Muhammeda alejselama, na potrebu da živimo njegov sunnet i slijedimo njegove postupke. Jer dokle god slijedimo poslanikov put, uzvišeni Allah će nas pomagati i štititi. Muhammed alejselam je uvijek se pridržavao onoga što mu je objavljeno i nije očekivao nagradu od ljudi. A nama ostaje njegov sunnet koji trebamo slijediti i salavati kojima ćemo se njega sjećati. Voljeti i slijediti Muhammeda alejselama znači voljeti ljudski rod, ummet i život općenito. Molim Allaha Đelešanuhu da nam oprosti grijehe, da nam se smiluje, da nas učini od iskrenih sljedbenika Muhammeda alejselama i od onih koji će sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem u džennetu biti. Amin ya rabbel alamin.